I pozdrav braćo, dobrodošli u novi klip. Danas ću vam ljudi pokazati kako da se riješite kreša u sampu i da vam igrica više ne kreša i da vam sve radi kako treba. Tako da braćo, prije početka klipa obavezno ostavite like i bacite subscribe, uključite zvono ako sam vam uspio pomoći i napišite komentare ako ste uspjeli da uradite kao ja. Prvo što treba da uradite je da otvorite naš Discord, ostavit ću vam link Discorda u opisu klipa i da odete ovdje na linkovi za preuzimanje i napišete gore SAMP. Zatim scrollajte stranicu i vidjet ćete ovdje kako skinuti SAMP i scrollajte ovdje prema dole i vidjet ćete ovdje preuzmi novu R5 SAMP verziju. U većini slučajeva kada ljudima kreša SAMP ili kada vas izbacuje iz igrice, postoji mogućnost da je izašla nova verzija SAMP-a i tako da ljudi moji potrebno je da staru obrišete i novu instalirate gdje vam je igrica GTA San Andreas. Tako da prvi korak bi bio da pricnete ovdje SAMP uninstall, dva puta brzi klik i idite da. I kada završite kao ja instalaciju idite ovdje finish i otvorite ovaj link sa Discorda ovdje. Otvorit će vam GTA San Andreas stranicu i pricnite ovdje na SAMP R5 client download by SAMP team, pricnite to i brzo će vam se preuzeti. I kada ste preuzeli novu verziju SAMP-a kao ja, pokrenite dva puta brzi klik i idite pokrenuti. Idite da i ovdje će vam se otvoriti klasična instalacija, znači SAMP-a, idite ovdje next, idite ovdje na bronze. Ako ne možete selektovati kao ja i ako vam se nalazi SAMP na desktopu, sad ću vam pokazati što treba da uradite. Idite ovdje cancel i otvorite PC. Uđite ovdje na lokalni disk i jednostavno ovdje uđite u folder gdje vam se nalazi SAMP i prevucite ga vam u lokalni disk. Kada ste to uradili, to će izgledati ovako i sada možete selektovati SAMP. Idite ovdje na bronze i evo ga SAMP by UFA, pricnite to. Idite ovdje OK, idite na next, idite next, idite na install. Kada ste to uradili, pricnite ovdje na finish i uđite ovdje u folder i evo automatski će vam SAMP pokrenuti. Uđite ovdje u folder i vidite da vam je sve kao kod mene, znači evo ga novi SAMP. Sad ću vam pokazati još jedan fazon kako da se riješite kreša u SAMP-u ako vam nije ovaj način pomogao. Pricnite desni klik na ovdje na GTA SA, idite na svojstva, idite ovdje na kompatibilnost. I ovdje run program, izaberite to i izaberite Windows 7. Kada ste to uradili ovdje, spustite se ovdje na change settings for all user i također ovdje stavite Windows 7, idite na apply i pricnite OK. Ako vam ne bude isto također radio Windows 7, opet idite ovdje change settings i izaberite da bude Windows 98, Windows Me. Idite apply i OK. Također će ovdje biti Windows 98, Windows Me. Idite na apply, idite OK. Spustite se opet dole na SAMP i pricnite desni klik, idite na svojstva. Idite ovdje kompatibilnost. Također ovdje stavite run this program i stavite Windows 7. Ako ne bude moglo Windows 7, prebacite na Windows 98, Windows Me. I također ovdje na change settings ovdje stavite na Windows 7 ili Windows Me. Idite apply, idite OK. I također ovdje pricnite OK. Sad ću vam pokazati još jedan mali dodatni fazon u slučaju da vam ni jedan od ovih koraka nije uspio pomoći. Sve što treba da uradite, opet desni klik ovdje na GTA SA na svojstva, na kompatibilnost i stavite run this program as administrator. Idite apply, idite OK. I također to isto uradite na SAMP. Svojstva, kompatibilnost i stavite run as administrator. Apply i pricnite OK. I sada ću ući sam da vam pokaže da sve radi kako treba i da smo riješili naš crash. Nadam se da sam vam uspio pomoći ovim koracima, tako da ljudi još jednom podijelite klip sa svojim drugarima. I evo nas braću u SAMP-u, kao što vidite sve radi kako treba i naša SAMP verzija je idealna i neće imati više crasheve ni probleme. Tako da braćo moja, ako želite možete doći na ovaj server, igrati zajedno s nama. Ovo je IP servera, svi ste dobrodošli, tako da braćo moja, nadam se da sam vam pomogao, podijelite sa svojim drugarima ovaj video i nadam se da nećete imati više crasheva u SAMP-u i da ćete igrati kako treba. A mi se vidimo u nekom drugom klipu i... Ćao braćo.